Glasajte za nas, glasajte za nas. Da smo na vašem mjestu i mi bi glasali za nas. Obećanja su počela, sve ćemo da reknemo, sve ćemo da obećamo, samo kako bi dobili vaš glas, jer vaš glas je naš spas. Pa je tako danas naša ptičica iz Laktaša se sastala sa srpskim povratnicima u Bosanskom Petrovcu i obećala da će centar za pomoć, dok je on, molim vas lijepo, predsjednik RS-a, dobivati po 500.000 maraka, a u naredna 2 mjeseca će i crkva da dobije 100.000 maraka. Samo mi dajte svoj glas, a evo i crkvi 100.000 da može gore da govori da je SNSD jedini spas, da je vođa SNSD-a, da su poslanici SNSD-a duhom svetim posvećeni i da su oni jedini spas, spas srpskog naroda, ujedinjenje srpskog naroda, sve ono, dragi moji, najljepše je samo kako bi se ponovno dobila vlast. Također je dodijeljeno 56 ugovora o donaciji sitne stoke srpskim povratnicima Unsko-Sanski kanton, što je također financirao kabinet predsjednika RS-a, jer eto, može se, ima se, mere se, može se, evo vam, dajemo vam, ali vaše je da zaokružite nas, jer ako ne zaokružite nas, bez nas neće da bude spas. Samim time, dragi moji, glasajte za nas, glasajte za nas, jer da smo na vašem mjestu i mi bi glasali za nas. Eto ga, dragi moji, što se mene tiče i što se tiče ovog videa, to bi bilo to. Naravno, koji svaki put, ako vam je se video svidio, lajkajte ga i podijelite da dođe do što više ljudi. Ako već niste, stisnite to pretplate dugme i do idućeg gledanja i vidim vas.